U Kući Europe dio hrvatskih europarlamentaraca pojasnilo je u kojim će odborima Europskog parlamenta biti punopravni članovi, a u kojima zamjenski. Punopravne i zamjenske članove u odboru imenuju klubovi zastupnika Europskog parlamenta s razmjerno broju zastupnika u parlamentu. Tako će naši zastupnici u Europskoj pučkoj stranci sudjelovati u radu Odbora za unutarnje tržište i zaštitu potrošača, Odboru za regionalni razvoj, Odboru za vanjske poslove, za okoliš, javno zdravlje i sigurnost hrane te Odboru za kulturu. Članovi socijalista i demokrata bit će dio Odbora za unutarnje tržište i zaštitu potrošača, Odbora za zaštitu okoliša i zdravstva, Odbora za vanjske poslove, Odbora za regionalni razvoj i Odbora za industriju, istraživanje i energetiku, te onog Odbora za transport i turizam.